Ovo je priča o zajedničkom neprijatelju, o prepreci koja podjednako smeta inženjerima i boksačima. Ovo je priča o težini. Kao što njen višak usporava sportaše, tako uzrokuje i povećanu potrošnju te smanjuje ukupnu učinkovitost vozila. Za razliku od boksača, auto ne možete staviti na dijetu. Konstrukcija mora biti čvrsta i kruta, jer čvrstoća daje sigurnost, a krutost omogućuje dobro upravljanje. Cilj SkyActiv reforme bio je povećanje krutosti za 30%, vrhunska sigurnost i smanjenje težine za 8%. Uspjeli smo uz korištenje čelika visoke čvrstoće, koji je istovremeno i lakši od konvencionalnog, te uz ravniju geometriju karoserijske strukture. Sile prilikom sudara sada dijelimo u više smjerova i tako učinkovitije koristimo čvrstoću cijele konstrukcije. Kod podvozja cilj je bio smanjenje težine, više tipične Mazdine okretnosti i poboljšanje stabilnosti. Izravniji upravljački mehanizam poboljšao je okretnost pri nižim brzinama, a nova geometrija prednjeg dijela ovjesa povećala je stabilnost pri višim brzinama za ugodnije krstarenje autocestom. Straga smo promijenili nagibe kotača i položaj hvatišta elemenata ovjesa kako bi povećali stabilnost i udobnost te smanjili poniranje prilikom kočenja. Velike promjene postigli smo zato što smo krenuli od nule. Često se podvozje i karoserija konstruiraju odvojeno, čak i u različitim tvrtkama. Na taj način se stvaraju kompromisi kako bi svi dijelovi ipak nekako funkcionirali zajedno. Mi smo pak svaki dio usavršili individualno i skladno ga uklopili s okolnim dijelovima. Budući da su naši dečki zaduženi za podvozje i karoseriju radili zajedno, nismo morali pristati na kompromise. Još jedan primjer, zašto ne koristiti dijelove karoserije ojačane za slučaj sudara kao nosače ovjesa? Umjesto da se za ovjes ojačavaju neki drugi dijelovi konstrukcije. Rezultat? Smanjena težina podvozja za 14%. Bez žrtvovanja kvalitete upravljanja. Postigli smo zadivljujuće brojke u smanjenju težine i potrošnje goriva, ali brojke nisu dovoljne. Vozači Mazde žele aute koji se odlično voze. Postigli smo i to. Poboljšali smo kvalitetu vožnje na način koji se zaista osjeti. Eto bodova za Mazdine inženjere, za trud, za pamet, za sva poboljšanja. Boksači, vi se snađite sami. SkyActiv tehnologija. Mazda. Izazov konvencionalnog.